Samo 15 minuta trajao je sastanak novog ministra zdravstva s predstavnicima liječnika o problemu koji je star najmanje 7 godina i koji je prijetio blokadom zdravstvenog sustava, ako liječnici povuku suglasnost za prekovremeni rad. Prekovremeni sati će se rješavati prvenstveno putem brze izmjene i dopune granskog kolektivnog ugovora u kojem treba definirati točno kako se obračunavaju prekovremeni sati. Izuzetno smo zadovoljni dinamikom ministra Beroša i načinom kako je krenuo rješavanje ovih procedura koje smo već nekoliko mjeseci pokretali svi zajedno. Ne želim doista davati samo obećanja, želim tjedni update po navedenoj problematici što smo dogovorili. Prethodni ministri pozivali su se na zakon o reprezentativnosti koji liječničkom sindikatu ne priznaje pravo da sudjeluje u pregovorima o kolektivnom ugovoru. Ministar Beroš uviđa kako je doista paradoks da oni koji su nositelji djelatnosti zdravstva nisu reprezentativni i nemaju pravo pregovarati i zadužio je svoje pravne službe da u najkraćem mogućem roku pripreme pravna rješenja. Za novinarku Natašu Škaričić, koja godinama prati resor zdravstva, diskurs iz koje kreće novi ministar potpuno je pogrešan. Dvije teme se nameću. Jedno je status liječnika, što je apsolutno nevjerojatno. Dakle, onaj ko je najviše na vrhu piramide i koji ima najveći utjecaj politički na kompletan sistem zdravstva se cijelo vrijeme apostrofira kao najugroženiji. Znači, ako nešto ne znamo, onda ajmo barem biti pošteni, imati nekakav moralni osjećaj prema tome da su najugroženiji ipak pacijenti. Koji ne mogu... Najugroženiji zbog čega? Zato što je po svim mogućim objektivnim parametrima zdravstvena usluga u Hrvatskoj sve nedostupnija. Za nju se prvo izuzetno je teško doći do nje, drugo ona je sve skuplja, sve više, već 10-15 godina je sve više usluga u zdravstvu komercijalizirano, sve više usluga se plaća. Od novog ministra koji je prije toga bio pomoćnik bivšeg ministra ne očekuje ništa. Stvari počinju ozbiljnim bavljenjem zdravstvom i problemima u zdravstvu, ozbiljnim skenom stanja, što ovo ministarstvo u kojemu je ministar Beroš imao jednu od najviših funkcija nije nikada napravilo. Ne želim to gurati pod tepih, ne želim te probleme minorizirati. U svom inače profesionalnom djelovanju naučio sam probleme rješavati promptno. Nastojat ću tako postupati sada i dajte mi priliku. To je to. Prisegnuo je prije manje od tjedan dana, a da se dokaže ima manje od nekoliko mjeseci do parlamentarnih izbora. Nikolina Zavišić, Al Jazeera, Zagreb.